Nio kada sklopi poselja prazna terasa, živo se topi i nestaje brzo kod lanom od lan. Ko razum da kupim, jer stvarnosti ne primjećujem. Još uvijek te ljubim, još uvijek ti slijepo vjerujem. Kuda, ne znam kuda, ljubavi se nove bojim, ma da ne žive rane, više ne brojim. Kao ja, da je ime tvoje moja jedina molitva. Reakcijama da je isto tako prezadovoljna. Nemam više šta da kažem, stvarno. Tebe ima za mentora, opet ću ponovit, je privilegija, bi bila i meni, a kamoli nekome ko tek započinje svoju karijeru. Mogu ti reći, Ilma, da sve što pjevaš, pjevaš s jednom lakoćom i s jednom posvećenosti i svaka ti čast. Hvala puno. Andrea, oduševljena sam, jako mi se sviđa što stojiš pored Žaka, koji je najveći vokal. Kraljica. Ne, stvarno, ovo sad koji uopće nije. Koji je najveći, točka. Ne, mislim, to gledaj, to je čisto... Koja je najbolji, to je geometrija, kaže. Međutim... Kaže se najbolji. To je geometrija. Ne, želim reći, ne, baš želim iskoristiti ovaj izraz, jer si uspjela biti, neću reći veća od Žaka, ali jednako velika kao Žak, što je samo po sebi već dostignuća, tako da svaka ti čast. Opet poravljam, u vokalnom smislu, savršeno je bilo, svaka čast. Hvala vam puno. Bravo, Andrea. Bravo, Nina. Ej, Brk. E. E. Da vidimo šta ću reći Tonči Kulji. I'll be here all week. Evo, pokušat ću doći do riječi. Da. Ja bih volio da... Ajmo ovako kasti. Vrijeme je blagdana, pa ćemo vjerovati. Da je u tvom glasu bilo svih onih nijansi koje ova pjesma zahtjeva. Zašto vjerovati? Zato što ste pjevali u duetu. Žak ima toliko moćan glas da jednostavno pojeo jedan dio tih frekvencija u volu, ali u bukvalu.
Izvinjam se, uopće nisam mislio to ono, dvosmisleno pojem. Ima neko ručnik za plažu da mi posudi ovaj jedan ovdje. Hoćeš se sa ovim malo po plažu. Osobno bih volio, dakle, da si mi pjevala sama, da mogu napraviti čistu komparaciju sa Marijom Šerifović i da vidim koliko se od nje odmakla, koliko si donijela samu srbu. Evo, dragi Žak, puno ti hvala, ja ću te pustiti. Puno tebi, hvalim se, obrisati. A meni vrati kartica, hvala. Pa ću pitati Petra dok Žak ne stigne za komentar. Ja sam tu malo možda na tragu Tončevog mišljenja, ali pritom to nije zaista nikakva kritika. Ja doista mislim da ne trebamo se referirati na Mariju Šerifović. Ti si ovu pjesmu donijela na svoj način. Za godinu dana ćeš otpijati možda još malo zrelije, naćeš neki svoj kompletni izričaj, ali već sad ti čestitam na izvedbi i na zrelosti koju si donijela u izvedbi ove vrlo teške pjesme. Dragi žiri, molim vas, glasajte. Tonči, 5. Hvala puno. Petar, 5. Hvala vam. Nina, 5. Hvala. I Andreja, 5, imaš 20. Mogućih maksimalnih bodova, draga Ilma, čestitam. Žak, da te čujem. Bravo, Ilma. Žak je zadovoljan. Najveći osmijeh na lice i piti. Mislim da možeš s osmijehom zagrljati svog dragog. Bravo.